Hodočasnici, njih oko 40 ispred crkve Svetog križa, pripremaju se za dugački put koji će ih preko cijele Hrvatske voditi sve do Dubrovnika. U Osijek su došli hodočastiti iz Zagreba, Koprivnice, Metkovića i drugih mjesta kako bi se zavjetovali Gospi. Priča je krenula nakon one poplave, sjećate se, prije par godina u Gunji gdje je grdo sve poplavilo. Došle su nekakve ideje po uzoru puta Svetog Jakova, se probalo napraviti nešto slično u Republici Hrvatskoj. Hrvatski narod je stoljećima poznat po zavjetovanju Gospi. Nažalost smo nekako još 90-ih, kada je bila jaka ugroza i kad je bilo stvarno, svi smo molili i svi smo se zavjetovali i krunica nam je svima bila, i nama u vojsci i ljudima koji su molili za nas i za domovinu u ruci, a sada smo nekako to izgubili. Kroz ovu priču nadamo se i željeli bi potaknuti ponovno, postaviti jedan novi zavjet i ponovno se zavjetovati našu domovinu, cijeli hrvatski narod, jer domovina nisu kamen niti potok, nego su ljudi. Upravo u teškim vremenima Hrvati se sjete svoje privrženosti Gospi, reći će Krešimir, koji dodaje kako bi se trebali toga sjećati svakoga dana. Zato je ovo tako koncipirano 75 dana. Mi ćemo 75 dana hodati. Ako mi kažete da vam moram izdvojiti di nam je najbolje, to je nemoguće, jer cijela Hrvatska, hrvatski čovjek je ostao dobar, hrvatski čovjek je ostao pristupačan, gostoljubiv. Hrvati su ostali takvi kakvi su bili. Ivan je prošle godine prošao cijelu rutu do Dubrovnika. Zavjet mi se ispunio, tako krećem ponovno i ove godine od Osijeka do Marije Bistrice, Trsata, Dubrovnika. Nakana je za spas duše moga sina. Ja sam u 5 godina i 3 mjeseca ishodao 15.900 km pješce. Je li ikad bilo trenutak kad je se ono dvoumite? Ne, nikada nije bilo, uvijek je jak motiv. I od ove nove godine sam ishodao 1924 km. Imao sam raznih hodočašća od Požeških Sesveta do Trsata, do Gračišća u Istri. Išao sam od Trsata do Gospe Pomoćnice u Sloveniju, cijelu prešao i sva ova lokalna svetišta do 100 km, to i ne broji. Podršku hodočasnicima došao je dati i zamjenik župana Mato Lukić. Poželjeti sretan put na ovom hodočašću. Drago mi je da evo i uz hrvatske branitelje, uz nešto starije hodočasnike možemo vidjeti i dobar broj mladih ljudi koji slijede korake i starijih i hrvatskih branitelja koji promiču istinu o Domovinskom ratu, istinu o domovini i mole za našu domovinu i promiču one najvažnije vrijednosti o našoj domovini, a to su vjera, obitelj i domovina. A nakon svete mise utvrđuju u crkvi Svetoga križa, hodočasnici su se uputili na put koji će ih prvo odvesti do Aljmaša, a potom dugim putem preko cijele Hrvatske sve do Dubrovnika.